godine dana od otvorenja Vukovarskog vodotornja, simbola hrvatskog zajedništva. Drago mi je što stojim upravo u prostorijama memorijalne sobe na samom vodotornju i što vas možemo, kao i cjelokupnu hrvatsku javnost, izvijestiti o radu Vukovarskog vodotornja u proteklih godinu dana. Dakle, što se grubih brojki pokazatelja tiče, one su na prihodima od 4,5 milijuna kuna, odnosno kada se oduzmu troškovi poslovanja samog vodotornja u proteklih godinu dana, ostaje otprilike 2 milijuna kuna dobiti od samog poslovanja. Na tragu same naše ideje o obnovi vodotornja potvrđuje se sve ono što smo govorili, dakle danas kao i u proteklih godinu dana od vodotornja živi izravno 23 obitelji u gradu Vukovaru. Impresije svih posjetitelja su iznimno kvalitetne, dobre i ono što želim poručiti sa ovoga mjesta da je vodotornja pokazatelj kako Republika Hrvatska može izgledati, kako u njoj može biti, jer smo iz ruševine kako je ovaj objekt predstavljao pretvorili u jednu atrakciju, svjetski poznatu atrakciju, i kako po uzoru upravo na ovaj objekt Hrvatska može daleko bolje i daleko više nego što aktualni trenutak pokazuje. Naravno, da bi tome bilo tako, potrebni su neki novi ljudi i neke nove ideje. Ja bih malo više govorio o nekim brojkama. Znači, do 31.10. ove godine bilježimo točan broj posjetitelja u iznosu od 82.577 posjetitelja. Isto tako, kroz cjelokupni ovaj period poslovanja godine dana imali smo određene datume gdje je bio slobodan ulaz za sve posjetitelje, za hrvatske branitelje i za, ajmo reći, ostalo kućanstvo i rezidente Republike Hrvatske i oni koji su dolazili u nju. Ponosan sam što sam ovdje, ponosan sam na ove brojke koje je sam gradonačelnik rekao. Naravno, moramo spomenuti to da je sam vodotornja otvoren u jeku pandemije koronavirusa, tako da kroz naredne godine ja svakako očekujem možda malo veće brojke. Hoće do 18. biti? Vidim, koliko vidim da je pri kraju još bojanje i... Mislim da da. To je samo potrebe.